Poštovani gledatelji, dobra vam večer i dobrodošli u Forum 1, emisiju Grada Pule. Večeras pogledajte. Održana 35. sjednica Gradskog vijeća, vijećnici jednoglasno usvojili lokalni program za mlade. Vijeće dalo zeleno svjetlo za provedbu urbanističko-krajobrazno-arhitektonskog natječaja uređenja zone Pragrande. Više u minutama koje slijede. Na sjednici Gradskog vijeća održanoj utorak 25. lipnja gradski vijećnici jednoglasno su usvojili lokalni program za mlade grada Pule za razdoblje od 2024. do 2027. Ovaj program plod je suradnje i dijaloga između gradskih vlasti, mladih i brojnih organizacija, odražava našu zajedničku predanost stvaranju okruženja koje potiče razvoj, kreativnost i aktivno sudjelovanje mladih u svim aspektima društvenog života. Izjavio je to gradonačelnik Pule Filip Zoričić. Ponosan sam, nastavio je on, na sveobuhvatan pristup koji smo usvojili u izradi ovog programa, usmjeravajući pažnju na ključne izazove i prilike s kojima se mladi danas suočavaju. Kroz strategijske ciljeve i mjere usmjereni smo na poticanje obrazovanja, zapošljavanja, socijalne uključenosti, kao i na unapređenje mentalnog i fizičkog zdravlja naše mladeži. Ovaj dokument nije samo plan rada, već je i poziv na akciju svima nama da damo svoj doprinos u izgradnji gradskog okruženja koje je sigurno, poticajno i pravedno za sve mlade ljude. Zajedno možemo osigurati da Pula ostane grad u kojem mladi ne samo da žele živjeti, već i u kojem mogu prosperirati i ostvariti svoj puni potencijal, poručio je gradonačelnik Filip Zoričić. Lokalni program za mlade vijećnicima je predstavila pročelnica za društvene djelatnosti, mlade i sport. Ukratko, lokalni program za mlade je produkt projekta Mladi u lokalnom programu koji se provodi od 1. siječnja 2023. do 29. veljače ove godine. Nositelj projekta je grad Pula, partneri projekta bili su Volonterski centar Istra, Udruga Zoom, Zaklada za poticanje partnerstva i razvoja civilnog društva te Škola za odgoj i obrazovanje Pula Pola. Ono što je bio glavni cilj projekta je doprinijeti većem uključivanju mladih u procese donošenja odluka i u razvoj lokalne zajednice. A ono što je važno za istaknuti da je u projektnim aktivnostima sudjelovalo preko 800 sudionika, uključujući mlade osobe, donositelje odluka, predstavnike organizacija civilnog društva i institucija. Isto tako, važno je za naglasiti da je ovo prvi put da se ovako neki dokument radio na način da su sami mladi sudjelovali u njegovoj izradi. Nacrt programa je predstavljen u Coworking centru u sklopu završne konferencije projekta, nakon čega je program bio 30 dana na javnom savjetovanju. Ovaj program je namijenjen mladima između 13 i 30 godina, osmišljen je kako bi unaprijedio kvalitetu njihovog života kroz 8 ključnih područja. Ja vam sad neću čitati sve detalje iz samog programa, dobili ste materijale, prošla bih ukratko samo područja i ciljeve. Ono što je važno je da je svako područje razrađeno na strateške ciljeve, mjere i aktivnosti, određen je nositelj pojedinih aktivnosti, a u skladu s djelokrugom rada i nadležnostima upravnih tijela grada Pule, ustanova, organizacija, trgovačkih društava i drugih nositelja. Za svaku aktivnost naznačen je indikator provedbe i vrijeme provedbe same aktivnosti. Ovo su tematska područja, ima ih 8. Kao što sam rekla, neću čitati sve, kako bismo bili brži, dobili ste u vašim materijalima kompletnu tablicu zajedno sa ovime što sam vam pročitala. Kad govorimo o dijelu obrazovanja, znanosti i cjeloživotnog učenja, jedan od ciljeva je povećati vidljivost informacija o mogućnostima za mlade u okviru formalnog i neformalnog obrazovanja. Vi si paralelno možete pratiti, dakle, neke aktivnosti koje su predviđene za taj cilj. Isto tako, jedan od ciljeva je osigurati uvjete za kvalitetno formalno i neformalno obrazovanje mladih. S lijeve strane navedene su vam mjere za konkretne ciljeve, dakle s desne strane aktivnosti. U samom programu imate i vremenik, dakle kada se planirane aktivnosti planiraju provesti. Sljedeće tematsko područje nam je aktivno sudjelovanje mladih, a kao jedan od ciljeva je poticati mlade na aktivno uključivanje u zajednici.
Ono što bih ovdje naglasila da je kao jedna od mjera osnivanje centra za mlade, a ono što nam slijedi kroz 2024. i 2025. godinu je oblikovati model upravljanja centrom za mlade, izraditi program rada i financijski plan, a isto tako na nama je kreirati sadržaj i provoditi različite aktivnosti unutar samog centra, što se predviđa povremeniku 2026. od 2026. godine, s time da kreirati otvoreni kalendar događanja za mlade planira se već za sljedeću godinu. Evo, ovdje još možemo spomenuti kao jednu od mjera i poticanje volontiranja, pa ovdje s desne strane onda možete vidjeti koje su to aktivnosti za navedenu mjeru. Kada govorimo o kulturi, jedan od ciljeva je povećati informiranost mladih u kulturnim aktivnostima, a isto tako stvoriti poticajno okruženje u kojem mladi aktivno sudjeluju u kulturnom stvaralaštu grada Pule. Pa evo, možda možemo spomenuti neke od aktivnosti, osigurati pristupačne i opremljene prostore za probe za mlade glazbenike i bendove, stvoriti zonu kulture, dinamičnu kulturnu četvrt koja će pružiti prostor za umjetničke događaje i kulturnu razmjenu među mladima. Također, jedan od ciljeva je i poticati aktivno sudjelovanje mladih u kulturnom stvaralaštvu i razvoju programa i politika u kulturi. Sljedeća tematska cjelina, to je četvrta tematska cjelina, je rad s mladima i ono što je cilj je unaprijediti rad s mladima u gradu Puli. Evo, ovdje smo primjerice kao jednu od aktivnosti naveli organizirati lokalnu mrežu youth workera i umrežiti ih sa sličnim mrežama u Hrvatskoj i Europi. Sljedeća tematska cjelina, odnosno područje, je mobilnost, odnosno mladi u europskom i globalnom okruženju. U lokalnom programu dva su cilja koja su navedena. Jedan je doprinijeti osjećaju pripadnosti mladih Europskoj uniji kroz poboljšanje njihove međunarodne mobilnosti, a drugi cilj je povećati suradnju između pobratimljenih gradova te poticati razmjenu iskustava i resursa u području mladih. Kada govorimo o zapošljavanju i razvoju poduzetništva, također jedan od ciljeva je doprinijeti jačanju konkurentnosti mladih na tržištu rada, kao i doprinijeti povećanju samozapošljavanja i poduzetništva mladih. Također, jedan od ciljeva je doprinijeti stvaranju boljih životnih okolnosti za ostanak mladih, a kao jedna od aktivnosti predviđa se izrada stambene politike za mlade. Sedma tematska cjelina je socijalna uključenost mladih, koja se također sastoji od nekoliko ciljeva. Ono što je jedan od ciljeva je osnaživanje mladih i njihovim osnaživanjem doprinijeti većem socijalnom uključivanju svih skupina mladih na području grada Pule. Kao neke od aktivnosti koje smo naveli je recimo provoditi stručna usavršavanja osoba i stručnjaka koji rade s mladima s posebnim naglaskom na rad s mladima osoba s invaliditetom i njihovim roditeljima, a isto tako i kreirati sustav potpore osobama koje rade s mladima s poteškoćama kroz mentorstvo i savjetovanja. Osma i zadnja cjelina, odnosno tematsko područje, odnosi se na zdravlje, rekreaciju i sportske aktivnosti. Ovdje je također nekoliko ciljeva. Doprinijeti očuvanju zdravlja mladih kroz osnaživanje ključnih dionika u osiguravanju odgovarajućih sportskih aktivnosti te aktivnosti usmjerenih očuvanju zdravlja mladih. Isto tako doprinijeti većem uključivanju mladih u sportske aktivnosti te aktivnosti poticanja i održavanja zdravih stilova života mladih. Kao jedan zaseban cilj i ono što mislimo da je isto tako važno za naglasiti je doprinijeti poboljšanju mentalnog zdravlja mladih, pa onda ovdje možete vidjeti koje su to sve aktivnosti koje se planiraju provesti, dakle od osiguravanja većeg broja stručnih suradnika u školama do organizacije edukacije o mentalnom zdravlju mladih za nastavnike i profesore i tako dalje, da dalje ne čitam. Ono što bi bio nekakav konkretan zaključak za kraj je da ovaj program naglašava važnost kontinuiranja suradnje svih nas, uključujući mlade, institucije, organizacije civilnog društva.
Fokus je na stvaranju poticajnog okruženja koje će mladima omogućiti aktivno sudjelovanje i razvoj u svim aspektima života, tako da evo mislim da imamo jedan konkretan zadatak i da znamo što nam je činiti, a ovaj lokalni program bi nam trebao biti jedan svojevrsni vodič koji, evo, čini mi se da su mladi u suradnji sa našim partnerima onako vrlo dobro odradili. Evo, hvala lijepa. Još je jedna točka na sjednici jednoglasno usvojena. Vijećnici su dali zeleno svjetlo za provedbu urbanističko-krajobrazno-arhitektonskog natječaja uređenja zone Pregrande. Kao što je poznato, zona Pregrande predstavlja neuređeni gradski prostor u neposrednom kontaktu sa strogim središtem grada. Značaj predmetne zone nameće potrebu iznalaženja najkvalitetnijog rješenja provedbom javnog, anonimnog, u jednom stupnju urbanističko-krajobraznog arhitektonskog natječaja. Uređenjem zone Pregrande namjera je vratiti prirodu u grad na osmišljen i kvalitetan način. Vijećnicima je ciljeve natječaja predstavila pročelnica za urbanizam, investicije i razvojne projekte. Dakle, ovom se odlukom utvrđuje potreba provedbe, te propisuje uvjeti i način provedbe općeg u jednom stanju anonimnog za realizaciju prvog stupnja složenosti urbanističkog krajobrazno-arhitektonskog natječaja za izradu idejnog rješenja uređenja zone Pregrande, dakle, odnosno kako smo ga nazvali centralnog parka Pule. Natječaj se provodi u skladu sa pravilnikom o natječaju s područja arhitekture, urbanizma, unutarnjeg uređenja i uređenja krajobraza Hrvatske komore arhitekata, pravilnik o stručnim, dakle, područjima urbanizma, krajobraznog uređenja i arhitekture. Postupak natječaja provodi se u skladu, dakle, sa Zakonom o javnoj nabavi i natječaj se provodi u skladu sa natječajnim elaboratom u kojem će biti sadržani uvjeti natječaja, programi natječaja te ostala prateća dokumentacija. Programom natječaja detaljno će se jasno opisati natječajni zadatak kao i cilj koji se njegovom provedbom planira pridobiti temeljem relevantnim strateškim prostorno-planskim i ostalim dokumentima, uključujući zaključke provedenog participativnog procesa i to na način da se između više različitih prijedloga stručnih sudionika dobije upravo najbolje urbanističko, krajobrazno, arhitektonsko rješenje koje će omogućiti uređenje centra zelene zone grada, gradski park, sa pratećim sportsko-rekreacijskim sadržajima, dakle zeleno srce grada, te koje će ponuditi također rješenja za ostvarenje posebnih sljedećih ciljeva, a to su promicanje javnih prostora, dakle multifunkcionalno slobodno vrijeme, ustupanje prostora zelenoj infrastrukturi, očuvanje i unapređenje zelenog karaktera i identiteta grada, stvaranje prostora urednog i ugodnog za život, podizanje kvalitete života, a koji između ostalog stvara preduvjete za zdrav okoliš i doprinosi smanjenju klimatskih promjena i očuvanju bioraznolikosti. Također, jedan od ciljeva je osiguranje dostupnosti te dobre i ravnomjerne pokrivenosti grada uređenim javnim zelenim površinama, uspostava preduvjeta za održivost u urbanim prostorima, također poticanje socijalne kohezije i inkluzije, jačanje svijesti o vrijednostima zelene infrastrukture i realizacija održivog sustava urbane odvodnje oborinskih voda kojim se imitira prirodni hidrološki režim kakav je bio na slivu prije urbanizacije, a što podrazumijeva učinkovitiju infiltraciju u tlo, evaporaciju i zadržavanje, dakle privremeno ili trajno, oborinskih voda generiranih na određenom slivu. Zona Pregrande nalazi se, dakle, u neposrednom kontaktu sa strogim središtem grada i zauzima površinu od cirka 20 hektara. Izniman je značaj, dakle, ove zone u kontekstu povećanja kvalitete života i rada svih naših sugrađana te posjetitelja, kao izniman značaj u kontekstu borbe protiv globalno prisutnog negativnog utjecaja klimatskih promjena. Dakle, nameće nam se i potreba iznalaženja jednog najboljeg rješenja uređenja provedbe urbanističkog krajobraznog arhitektonskog natječaja, a upravo prijedlogom ove odluke, koja je sada tu pred vama, utvrđuje se uvjeti i način provedbe te drugi elementi od značaja za provedbu natječaja.
Također, pored činjenice da je kroz različite aktivnosti provedene u prethodnom razdoblju u sklopu izrade spomenutih strateških i prostorno-planskih dokumenata, uključujući i recentno donešenu strategiju zelene urbane obnove, jasno je iskazano opredjeljenje u smjeru daljnjeg razvoja ove zone na način da se uredi kao jedan centralni park uz zadržavanje čim prirodnijeg ambijenta te planiranje javnih sportsko-rekreacijskih sadržaja, a u sklopu pripremnih radnji na izradi programa natječaja proveden je i participativan proces u kojem su sudionici izrazili svoja viđenja razvoja zone. U tom spomenutom postupku, osim dvije fokus radionice u kojima su sudjelovali dionici iz struke te ostali relevantni dionici poput predstavnika mjesnih odbora, obzirom na planirani sadržaj, predstavnika ciljanih udruga, kako bi se proširio krug sudionika, čime i pridobilo čim više različitih ideja šire javnosti. U svim mjesnim odborima te u sjedištu nadležnog upravnog odjela ostavljena mogućnost direktnog sudjelovanja u javnosti, po principu jedna ideja, jedan papir. Te je također otvorena e-mail adresa na koju je bilo moguće dostavljati prijedloge elektroničkim putem. Svi navedeni procesi rezultirali su popisom sadržaja, odnosno tema, a koja se istaknula potreba razmatranja tijekom izrade prijedloga rješenja uređenja zone. A to su sljedeći. Dakle, očuvati prirodni karakter prostora, osigurati sportsko-rekreacijske sadržaje, razvijati prostor za sve dobne skupine, planirati prostor za urbani voćnjak i povrtnjak, rješenje temeljiti na potrebi zaštite i povećanja bioraznolikosti, razmotriti razvoj dijela prostora kao botanički vrt, koristiti integralnu odvodnju sa kišnim vrtovima, ukinuti prometnicu u smjeru sjever-jug i ne planirati gradnju zgrada. U pogledu konkretne realizacije, obzirom na financijsku i operativnu zahtjevnost kao i status vlasništva, obzirom da dio nekretnina čine nekretnine u vlasništvu Republike Hrvatske, te u manjem dijelu i nekretnine u vlasništvu fizičkih osoba, programom natječaja uvjetovat će se faznost realizacije. Prvu fazu realizacije predstavit će dakle obuhvat koji u vlasništvu grada i Republike Hrvatske, za što je već započeo postupak rješavanja imovinsko-pravnih odnosa, dok će drugu činiti ostatak obuhvata koji u vlasništvu fizičkih osoba. Osim dakle već ranije spomenutih ciljeva, sadržajem ove odluke utvrđuje se da je također raspisivač natječaja grad Pula Pola, a da je provoditelj društva arhitekata Istre, dok je upravni odjel za urbanizam, investicije i razvojne projekte zadužen za provedbu svih aktivnosti. Ostali sudionici natječaja jesu članovi ocjenjivačkog suda, zamjenici članova ocjenjivačkog suda, stručni savjetnici, tehnička komisija, te tajnik natječaja koji će se imenovati posebnim aktom gradonačelnika na prijedlog i u dogovoru sa provoditeljem natječaja. Sudionicima natječaja, izuzev službenika gradskih upravnih tijela, javnih ustanova i službi, za sudjelovanje u natječaju, a sukladno pravilniku, pripada naknada za rad koja se utvrđuje u iznosu od 3,25% od neto nagradnog fonda, što će se pored ostalih prava i obaveza definirati zasebnim ugovorom za potpisivanje kojeg se ovlašćuje gradonačelnik. Dakle, natječajni fond, kao što ste imali prilike vidjeti iz materijala, je u ukupnom iznosu od 45.000 eura. Određen je i raspoređena se ukupno 5 nagrada. Datum raspisa i rokovi natječaja definirat će se po ishođenju registracijskog broja natječaja od strane Hrvatske komore arhitekata, uz napomenu kako natječajni elaborat koji uključuje program, kao i sadržaj oglasa objavi natječaja, mora prihvatiti ocjenjivački sud. Također je važno za napomenuti što se financijskog dijela tiče, također da je to projekt koji je osim iz proračunskih sredstva planira financirati iz Europskog fonda za regionalni razvoj, odnosno putem ITU mehanizma iz integriranog teritorijalnog programa financijskog razdoblja 2021-2027 za urbano područje Pula, temeljem sporazuma o provedbi integriranih teritorijalnih ulaganja u okviru integriranog teritorijalnog programa 2021-2027 koji je potpisan između Ministarstva regionalnog razvoja, Fondova Europske unije i grada Pule 7. prosinca 2023. Tu govorimo o procijenjenoj vrijednosti od 3,7 miliona eura, a o prihvatljivim dakle bespovratnim sredstvima visine 85%, dakle 3,5 miliona eura. Zaključno, dakle, kako je i izloženo, po donošenju ove odluke
slijedi dovršetak programa natječaja, imenovanje sudionika i natječaja, što uključuje dakle ocjenjivački, imenovanje ocjenjivačkog suda, tehničke komisije, tajnika natječaja te stručnih savjetnika, a u konačnici ishođenje registracijskog broja natječaja koji dodjeluje Hrvatska komora arhitekata. Navedene aktivnosti očekuje se provesti u sljedećih tijekom mjeseca srpnja, dakle u sljedećim danima mjeseca srpnja, po čemu dakle slijedi raspis samog natječaja. Naravno, u želji da natječaj bude čim uspješniji, a u najmanju ruku ostvari, isti odaziv i kvalitetu radova poput i nedavno provedenog natječaja za vrtić Valmade. Rok za dostavu natječajnih radova planira se ostaviti do konca rujna. A obzirom na činjenicu da se natječaj provodi i u skladu sa Zakonom o javnoj nabavi, po odabiru najboljeg rješenja sa pobjednikom natječaja sklopit će se ugovor o izradi projektne dokumentacije za potrebe provedbe postupka natječaja za izvođenje radova. Eto, u odnosu na sve prethodno što smo naveli ovdje, predlažemo dakle donošenje ove odluke kojom se utvrđuje uvjeti i način provedbe natječaja te drugi bitni elementi potrebni za raspisivanje istog propisani pravilnikom i drugim propisima. Hvala. U nastavku sjednice vijećnici su usvojili izvještaje o poslovanju u 2023. godini za svih 10 javnih ustanova te za sva trgovačka društva. U okviru ljetnog programa Sakuda Glazba i grad sinoć su se na Pulskom forumu predstavile njegove članice Kud Uljanik i zbor Kuda Matko Brajša Rašan. Publici su se najprije s istarskim tradicijskim programom, plesovima i svirkom predstavili članovi Kuda Uljanik. Kulturno-umjetničko društvo Uljanik osnovalo je brodogradilište Uljanik 1967. godine. Društvo broji 80 članova koji djeluju kroz 5 sekcija, 3 plesne grupe, pomladak, mlađe i starija djeca, nastupna grupa, sekcija svirača na istarskim tradicijskim instrumentima te tamburaški orkestar. Društvo na svom repertuaru uz koreografije tradicijskih plesova užega zavičaja ima i plesove iz gotovo svih krajeva Hrvatske. Pa su tako sinoć izveli i ličko kolo. Kud Uljanik dobitnikom je brojnih priznanja i nagrada, od kojih ističemo one za izvornost prikaza plesa i običaja, vokalnu izvedbu te rad i doprinos u kulturi. Kulturno-umjetničko društvo Matko Brajša Rašan neprekidno radi preko 70 godina, što govori o tradiciji i ljubavi koju članovi društva uložu u vokalni i glazbeni izraz. Nastupili su s repertoarom koji promiče istarsku ljestvicu i glazbu našeg podneblja, a vodi bi ih Antonela Mendiković-Đukić. Napraviti šarolik repertoar koji je privlačan i mlađoj i starijoj populaciji. Nekad je to prihvatljivije u zboru, nekad nije, ali na kraju rezultati budu dobri i lijepi. Publika uglavnom reagira lijepo, vole, pozitivno reagiraju, vole čuti te skladbe. I one koji imaju većeg umjetničkog karaktera, one koji imaju manje, sve nekako lijepo prihvaćaju. Mješoviti zbor Kuda Matko Brajša Rašan trenutno broji 35 aktivnih članova, a na jesen računaju na nove snage. Nastupaju uglavnom po Istri. Imamo u 6. mjesecu jedno 3 nastupa za redom u nekoliko dana i evo, to nas malo drži. Pozivamo sve koji vole pjevati. Srednjih godina mogu i penzioneri. Od srednjih godina do penzionera se primamo. Ali mladi?
I mlade, o, da pače. Imali zainteresirani mladi? Pa moramo ih malo animirati više, da, da probat ćemo sad. Za jesen je vrijeme da se malo pojačamo. Da. Sakud i njegove članice s više od 1000 aktivnih članova, 115 stalnih suradnika i 10 djelatnika, cjelogodišnjim kontinuiranim radom potiču, razvijaju i promiču raznolike glazbeno-scenske oblike umjetničkog stvaralaštva. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u večerašnjem forumu. Ukoliko imate neko pitanje za Pulsku gradsku upravu, pošaljite pitanje na vijesti@tvnova.hr, a mi ćemo pokušati dobiti odgovor. Do idućeg druženja za točno tjedan dana, lijep pozdrav!